presuda iz Sjedinjenih Američkih Država koja će uzdrmati hrvatsko pravosuđe. Karadžićeve žrtve traže odštetu. Hrvatski pravosudni sistem suočio se sa izvršenjem jedne sudske odluke i odštetnog zahtjeva teškog više desetaka milijardi dolara. Riječ je o jednoj od dviju sličnih presuda suda u Njujorku donesenoj 2000. godine protiv Radovana Karadžića, ratnog lidera bosansko-hercegovačkih Srba i presuđenog ratnog zločinca, a po kojoj je žrtvama rata njih 23 dosuđena odšteta od 4,9 milijardi dolara, piše Slobodna Dalmacija. Iako je presuda u predmetu Jane Doe protiv Karadžića odavno prema američkim zakonima postala pravomoćna i konačna, do njezina izvršenja nije došlo. Kroz sve ove godine timovi advokata i lobista tražili su način kako provesti presudu ne samo na teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, već i izvan njegovih granica. Pokušavalo se tako u Njemačkoj, Francuskoj, Nizozemskoj, samoj Bosni i Hercegovini, da bi prije 2 godine presuda i odšteta koja se sa zateznim kamatama popjela do vrtoglavih iznosa ravnih godišnjim proračunima nekih razvijenih država dospjela na općinski sud u Zagrebu. Sve je potaknuo Muradif Pajt, Bošnjak sa američkom adresom i stanovnik Zagreba u vrijeme rata, gdje se bavio logističkim poslom za vladu u Sarajevu. Hrvatska je, objašnjava on, od bivše države naslijedila trgovinski ugovor kojim se među ostalim jamči zaštita američkih interesa u Republici Hrvatskoj na polju pravne sigurnosti, a prvenstveno se misli na fer, pošten i zakonit pravosudni postupak u priznanju i izvršenju konačnih sudskih odluka u arbitražnim, trgovačkim, građevinskim, obiteljskim i drugim postupcima pravosnažno okončanim u Sjedinjenim Američkim Državama. Treba imati na umu da se američku konačnu pravosudnu odluku, koja je podobna za izvršenje u Sjedinjenim Američkim Državama, mora u zemlji priznanja izvršiti isto onako kako bi se izvršila u Sjedinjenim Američkim Državama. Zemlja priznanja je dužna osigurati zakonom predviđene uvjete i ni u kom slučaju ne smije se upustiti u meritum odluke. Po Pajtu ne samo sporazumi, već i njezini važeći zakoni obavezuju Hrvatsku da postupi po presudi iz Sjedinjenih Američkih Država. Najbitnije pri tome je li tuženoj stranci omogućeno sudjelovanje u sudskom procesu, odnosno je li uredno uručena sudska dokumentacija vezano za predstojeći sudski postupak, što u predmetu Jane Doe protiv Karadžića nije uopće sporno. Kada je naime u jeku rata iniciran slučaj, američko pravosuđe je iskoristilo dolazak Radovana Karadžića u New York i tužbu sa zahtjevom za izjašnjenje o krivnji su mu 13. februara 1993. godine predali u ruke, navodno u liftu zgrade u kojoj je odsjeo. Da je predsjednik tada samoproglašene Republike Srpske ozbiljno shvatio ratne zločine i sva zlodjela koja su mu se stavljala na teret, svjedoči i činjenica da je ubrzo angažirao dvojicu američkih advokata. Oni u njegovo ime već u maju iste godine podnose prijedlog za trenutno odbacivanje tužbe. Osim da mu tužba nije uručena propisno, tvrdio je da nije kriv za djela koja mu se stavljaju na teret, te da američki sud nije nadležan za ovu vrstu procesa. Imalo je to kratkotrajni efekat jer je okružni sud najprije odbacio, ali onda apelacijsko tijelo priznalo optužnicu. U međuvremenu je i Haški sud optužio Karadžića, a on sam je potkraj 1997. godine sud u Njujorku obavijestio da više neće sudjelovati u predmetu. To će se međutim ispostaviti fatalnim za njega kao fizičku i službenu osobu, ali i RS, te Srbiju kao sljednicu Socijalističke Republike Jugoslavije, jer je dopis shvaćen kao priznanje krivnje. U ljeto 2000. godine porota je izrekla svoju presudu ističući da su svi zahtjevi tužitelja osnovani i dodijeljeno je spomenutih 4,9 milijardi dolara odštete za 23 oštećene osobe. Karadžić je u to doba bio u bijegu skrivajući se pod lažnim identitetom Dragana Davida Dabića. 8 godina poslije bit će otkriven, ubrzo transferiran u Haag i tamo također osuđen. Da bi se inozemna presuda izvršila na teritoriju Republike Hrvatske, naše pravosuđe je mora priznati. Pajt i saradnici drže da su izgledi da se to dogodi puno veći od kada je naša zemlja postala članica Europske unije. Tako su u maju 2021. godine predmete sa zahtjevom za priznanje presude iz Sjedinjenih Američkih Država predali Općinskom sudu u Zagrebu. Na toj instanci je priznanje odbijeno,
ali je Županijski sud u junu prošle godine rješenje poništio i vratio mu na ponovno razmatranje, što podnositelju zahtjeva budi nadu. Radovan Karadžić je tužan, suđen i presuđen. O žrtvama agresije, genocida, zločina protiv čovječnosti, ratnih zločina, silovanja i ubistava. Presuđen je iznos od skoro 5 milijardi dolara uz kamatnu stopu od 12% godišnje, koja se obračunava po američkom zakonu kumulativno, i to od dana počinjenja krivičnih djela, što je 92. godina. Pa računajte, ako se zna da se osnova svakih 6 godina udvostručava. Osoba po kojoj se presuda zove služi doživotnu kaznu zatvora, koju mu je dodijelio Haški tribunal, a ostali sudionici u procesu i presudi su Srbija, Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, svi živi i zdravi. Nama je važno dobiti priznanje odluke ovdje, jer je Republika Hrvatska članica Europske unije i njezine odluke vrijede na cijelom teritoriju Unije, rezonira Pajt, koji u slučaju priznanja američke presude cilja na zapaljenu imovinu i ostala sredstva spomenutih država na teritoriju Republike Hrvatske, ali i šire. Nije mu jasno zašto se cijeli postupak bez razloga razvlači po hrvatskim sudovima i drži da bi zbog toga mogao doći pod znak pitanja čak i bezvizni režim između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske. To nepoštivanje potpisanih obaveza, kao što su slobodan pristup sudovima i provedba zakona, pravna je osnova za ukidanje bezviznog režima između Republike Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država. No meni je kao američkom građaninu obaveza da konačne odluke, ma kakve budu, dostavim sudovima u Bostonu i Njujorku, kao i Ministarstvu pravde Sjedinjenih Američkih Država, te o dijelu domovinske sigurnosti. Mislim da za Hrvatsku nikako ne može biti izbora između poštenog sudskog procesa bez odugovlačenja i gubitka bezviznog režima sa Sjedinjenim Američkim Državama, ističe Pajt. Stoga smo se obratili veleposlanstvu Sjedinjenih Američkih Država u Zagrebu i pitali za moguće konsekvence. Što se tiče programa ukidanja viza, uputit ćemo vas na izjavu američkog otpravnika poslova od 3. aprila. Hrvatska je postala 40. sudionica US Visa Waivera isključivo ispunjavanjem strogih kriterija za ulazak u program. Ulazak Hrvatske u ovaj ekskluzivni klub rezultat je napornog rada, stručnosti i učinkovitih napora hrvatske vlade da ispuni zahtjeve ovog programa. Sve je što su imali reći iz ambasade u Buzinu, dok u detalje konkretnog slučaja nisu željeli ulaziti. U sličnom tonu bilo je i očitavanje hrvatskih pravosudnih vlasti. Ministarstvo pravosuđa i uprave kao tijelo izvršne vlasti ne može tumačiti odluke sudova, postupke pred sudovima, niti komentarisati sudske spise. Sudovi su samostalna i neovisna pravosudna tijela, kojima je samostalnost sudbene vlasti zajamčena Ustavom Republike Hrvatske, poručili su iz resora koji vodi Ivan Malenica. Prije 3 godine pojavila se opasnost od isteka obje američke presude u korist žrtava rata iz Bosne i Hercegovine, ali je zahvaljujući naporima sarajevskog advokata Sulejmana Tabakovića to izbjegnuto. Sud je o tome obavijestio i samog Radovana Karadžića, koji nakon drugostupanjske doživotne presude kaznu služi u Velikoj Britaniji. Tabaković je pred kantonalnim sudom u Sarajevu prije 2 godine pokrenuo također Erkadić i doktor protiv Karadžića s namjerom da odštetu, koja se također procjenjuje u milijardama dolara, naplati od Republike Srpske i Republike Srbije. Problem je što Bosna i Hercegovina, pa ni unatoč traženjima Komiteta za torturu UN-a, nema ujednačenu zakonsku regulativu između državnog i entitetskog, odnosno distrikt nivoa. Jedna od Tabakovićevih klijentica bila je Jadranka Cigelj, žrtva iz zloglasnih logora Trnopolje i Omarska, koja se pojavljuje u obje američke presude. Jedno vrijeme bila je i predstavnica Ureda vlade Republike Hrvatske za udruge, ali u Hrvatskoj, kao ni u Bosni i Hercegovini, nikada nije stekla status civilne žrtve rata. Kada je prije 2 godine aktualiziran slučaj Tibor Varadi, profesor međunarodnog prava i bivši član pravnog tima Srbije, pred Međunarodnim haškim sudom za Radio Slobodnu Evropu, utvrdio je da je prethodno bilo sličnih pokušaja sa priznanjem američkih odluka na teritoriju članica Europske unije, poput jednog u Nizozemskoj, ali sve bezuspješno. Ovdje nije bio sukob država. To nije bilo tako da je Srbija napala Bosnu i Hercegovinu. Kada su se ti ratovi stvarali, bio je u toku raspad Jugoslavije, bio je žešći sukob unutar Bosne. Nema nikakve sumnje da je Milošević pomagao vojsku Republike Srpske. Ali to nije bio rat u kojem je sa jedne strane stajala Srbija, a s druge strane Bosna i Hercegovina. Ako bi tužili pojedinci, oni bi tužili Srbiju, a ona nije bila takav akter u ratu, bio je stav ovog profesora.
Razotkriven tajni dogovor Orbana i NATO-a. Američki obavještajni dokumenti pokazuju da Mađarska potajno dopušta saveznicima da koriste njezin zračni prostor unatoč obećanjima da će zabraniti takve transfere, piše Jutarnji list. Portal Politico došao je u posjed 50 stranica dokumenata na kojima se između ostalog analizira i uloga Mađarske u ukrajinskom ratu, te se posredno spominje i Hrvatska. Dokumenti otkrivaju kako je sa Mađarskom možda sklopljen tajni dogovor da saveznicima potajno dopusti korištenje zračnog prostora za prebacivanje oružja namijenjenog ukrajinskoj vojsci. Politico tvrdi da se u dokumentima spominje plan da ukrajinski piloti helikopterima koje je Hrvatska donirala Ukrajini iz Hrvatske u Ukrajinu prelete kroz mađarski zračni prostor. Navodi se da je plan u suprotnosti sa medijskim izvješćima koja ukazuju na to da će helikopteri biti prebačeni kopnenim ili zračnim putem preko Poljske. Za sad nema službene potvrde da je jedan helikopter otišao prema Ukrajini, a neslužbene informacije Jutarnjeg lista od prije nekoliko sedmica ukazuju na to da je transport helikoptera počeo te da su prva tri otišla iz Hrvatske. Informacija da se mađarske vlasti tajno dogovaraju sa NATO-om o ustupanju zračnog prostora za prebacivanje oružja ukrajinskoj vojsci težak je udarac mađarskom premijeru Viktoru Orbanu, koji je javno uvijek odbijao bilo kakvu mogućnost da se mađarski teritorij, što uključuje i zračni prostor, koristi za transport oružja Ukrajini. Kolona od 12 šlepera sa hrvatskim topovima i streljivom namijenjenim Ukrajini u augustu prošle godine snimljena je kod graničnog prijelaza Macelj, jer su prema Ukrajini morali putovati preko Austrije i Slovačke umjesto preko Mađarske. U međuvremenu je, čini se, ipak postignut tajni dogovor sa Orbanom o korištenju mađarskog teritorija. Ova informacija u javnosti izašla u trenutku kada je počela žestoka diplomatska ofanziva Sjedinjenih Američkih Država protiv Orbana, koja uključuje i sankcije protiv Mađarske, čiji premijer i dalje odbija pristati na ulazak Švedske u NATO, te i dalje u bliskim odnosima sa Vladimirom Putinom. Objavom ovih informacija Orbana se želi pokazati kao dvoličnu osobu koja javno govori jedno, a u stvarnosti radi nešto sasvim drugo. Stoga mnogi politički komentatori javno procjenjuju da je Sjedinjene Američke Države ove dokumente namjerno pustio u javnost kako bi se Washington obračunao sa saveznicima sa kojima nije u dobrim odnosima. A Mađarska je sigurno jedan od njih, piše Jutarnji list. Američka država Montana ukida TikTok. Američka savezna država Montana donijela je u petak 14. aprila ove godine zakon o zabrani TikToka koji će biti teško primjenjiv u postojećem obliku, ali bi mogao potaknuti spremnost Sjedinjenih Država da jednom zauvijek zabrane popularnu platformu kineske grupacije ByteDance. Zakon SB 419 prihvaćen sa 54 glasa treba još potpisati republikanski guverner te države na sjevero-zapadu zemlje koja ima nešto više od milion stanovnika. Poput mnogih demokratskih i republikanskih zastupnika u Američkom kongresu, predstavnici Montane misle da platforma kratkih i zabavnih videozapisa koju posjećuje 150 miliona Amerikanaca omogućuje Pekingu da špijunira i manipulira korisnicima. Tekst naređuje trgovinama mobilnih aplikacija Apple i Google da od 1. januara 2024. godine više ne distribuiraju TikTok. Tako je Montana postala prva američka država koja je donijela zakon o zabrani TikToka. No on će se sigurno pokušati osporiti na sudu i mali su izgledi da će se primjenjivati u sadašnjem obliku. O ustavnosti teksta odlučit će sud. Nastavljamo borbu za korisnike i kreatore TikToka u Montani, rekla je službena predstavnica aplikacije uoči glasanja. TikTok godinama negira optužbe za špijunažu u korist Kine.